Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Draga i poštovana braćo i cijenjene sestre, večeras ću s vama podijeliti tekst pod naslovom Svjedočenje imama Gazalije, rahmetullahi alej, o veličini i njegovom poštivanju prema imami Azamu Ebu Hanifi, rahmetullahi alaihi. Bavio sam se ovom tematikom prije nekoliko godina i želim da ove inserte iz života imama Gazalije podijelim s vama, a iz njih ćemo razumjeti i dokučiti koji je to nivo poštivanja među ulemom kada velikan govori o velikanu. Dakle, Imam Gazalija je poznati učenjak. Živio je u 5. stoljeću po hidžri. U fikhu je bio sljedbenik šafijskog mezheba. Mnogi zastupaju mišljenje među učenjacima da je postigao bio i stepen muđtehida, što bi značilo da je mogao sam da crpi propise iz islamskih izvora, iz Kur'ana, časnog i hadisa. Međutim, i pored toga smatrao je sebe mukallidom, znači sljedbenikom, onaj ko slijedi jednog od imama koji su postigli stepen ijtihada ili ijtihad mutlak, takozvani, odnosno muštehidi. U toj tabaki ili u toj kategoriji su velikani Imam Azam Ebu Hanifa, rahmetullahi alaih, Imam Šafija, Imam Ahmed ibn Hanbel i Imam, nabrojali smo uglavnom ove te četiri pravne škole. To su velikani. I Enes ibn Malik, osnivač ili veliki imam malikijskog mezheba. Odnosno Malik ibn Enes, jer ashab je Enes ibn Malik, a ovo je Malik ibn Enes. Imam Malik, velikan. Želim sljedećim primjerom da pokažem kako su učenjaci cijenili jedan drugog i kako su se lijepo izražavali jedan o drugom, iako su nekad imali različito mišljenje po određenim pitanjima. Neka nam sljedeće kazivanje posluži kao lijepi primjer iz koga se treba nešto naučiti. Posebno jer smo svjedoci čestog spominjanja učenjaka po onome, po kvalifikacijama koje im ne priliči. Dešava se da djeca, po znacima navoda kajem djeca u ilmu, koja su tek počela studirati i stricati prve riječi iz arapskog jezika i tek što zavire u poneku knjižicu, usude se neprimjerno govoriti o učenjacima, velikanima, kao što su bili spomenuti. Ebu Hanife, Malik, Šafi, Ahmed ibn Hanbel, kao što je Džafer u Sadik. U našem vremenu to je izvodivo, bez imalo straha da će se nekome nešto desiti, jer mi ušima odzvanjaju riječi jednog čestitog hadžije, preselio je sad, ali u ovo vrijeme kada sam pisao ovaj tekst, spominjao mi je taj primjer iz Tešnja, koji je slušao jednog od protagonista selefističke ideje u Bosni kako je hanefijski mezheb zastario i da se sada radi na utemeljivanju novog učenja. A ono se sastoji u neklanjanju suneta u džamijama, imamovom napuštanju mihraba odmah nakon džumanskog farza, nepriznavanju autoriteta mezhebskih imama, kažu za njih da su to obični ljudi, kao i mi. Njih ne treba slijediti, treba slijediti samo Kur'an i sunet i tako dalje i slično. Moglo bi se još nizati kvalifikacija.
Nego vratimo se malo u Gazalin period, u ta lijepa vremena kada se je na zemlji po Kur'anu vladalo, kada je Kur'an bio u primjeni preko institucije hilafeta, kada je halifa Božju pravdu provodio. El-Gazali je nakon izvjesnog vremena i veoma burnog životnog vijeka odlučio da se vrati u svoje rodno mjesto, Tuz. Međutim, tamo su ga neki tužili ili opanjkali kod sultana Sendžera ibn Melik Šaha Selđučkog, gdje su između ostalog u optužbi naveli i tu da Gazalija tobože omalovažava imam Jazama Ebu Hanifu, da se nedostojno izražava o njemu, da u njegovim dijelima ima takvi stvari koje se kosi sa naukom ehli sunneta vel džema'a. Ovi su stavovi učinili veoma neugodan dojam na pobožnog sultana Sendžera, te je pozvao imam Gazaliju u Buruk Kjus, mjesto udaljeno oko 60 km od Tusa, gdje se sultan momentalno nalazio sa vojskom. Gazalija je primivši sultanov poziv otišao do grada Mešheda, koji se nalazi na polovini puta između pomenutih gradova, odakle je poslao sultanu sljedeće pismo. Neka svevišnji Allah blagoslovi učini sretnim muslimanskog padišaha u islamskoj zemlji. Neka ga nagradi daleko većim carstvom na ahiretu. Neka mu dadne sultanstvo onog svijeta. Carstvo s ovoga svijeta u svojoj cjelini sastoji iz posjeda zemlje od istoka do zapada, a čovjekov najdulji život u većini slučajeva nije veći od 100 godina. Ovaj svijet prema onom carstvu što će ga Allah dželešanuhu ljudima dati na ahiretu nije veći ni vrijedniji od jednog čerpića. A kakvu ima vrijednost jedan čerpić i njegov zemni prah? Šta je i šta vrijedi 100 godina prema blaženom vječnom životu, pa da se čovjek njim, to jest ovim privremenim životom, zanosi i oholo kreći. Vladaru, otvori oči i nemoj se zadovoljiti s drugim životom osim života vječnosti, vječnog života na ahiretu. Ako se drugim ljudima teško steći i zaslužiti vječno carstvo, ako je drugim ljudima to teško postići i zaslužiti vječno carstvo, to nije teško vladaru istoka. Allahov poslanik alejselatu vesselam je rekao: bolji je jedan dan pravde pravedna vladara nego 60 godina ibadeta. Vladaru, tebi je dakle Allah dao priliku da za jedan dan stečeš ono što drugi ne mogu steći za 60 godina, iako bi se trudili. Može li biti veća sreća od ove? U ocjeni ovoga svijeta i ahirata veliki mudraci su rekli: kada bi ovaj svijet bio zlatni pehar, ali privremen, a ahiret zemljan, dakle od zemlje, ali vječni pehar, pametan bi čovjek odabrao zemljani pehar zbog njegove vječnosti, zbog tog svojstva. No zaista je ovaj svijet zemljan i privremen pehar, a ahiret je vječni zlatni pehar. Dobro prouči ovaj primjer i zapamti ga, vladaru. Stanovništvo Tusa je podnijelo i pretrpjelo mnoge nevolje i nepravde. Ova im je godina sasvim izdala, te su u nevolji i bijedi svi, a naročito seljaci. Molim da im se smiluješ, da ih zaštitiš od nepravde. Također u pogledu davanja danaka i dažbina,
Što se mene tiče, ja sam danas u 53. godini života. 40 godina sam proveo u vjerskoj nauci. Plivao sam ironiju u nauci i filozofiji vjere, koliko mogu najveći umovi plivati i roniti. 20 godina sam proveo u danima vladanja časnog sultana Šehida. On me je pazio i mnogo puta me nagradio i odlikovao u Isfahanu i u Bagdadu i dao priznanja. Ja sam mnogo puta vršio dužnost povjerenika u vrlo važnim stvarima između halife i Melik Šaha. Bog mi je dao, te sam napisao više od 700 dijela o dinu i vjerskoj nauci. Kratko rečeno, vidio sam i preživio sve dobrote ovoga svijeta i na kraju sam sve napustio. Povukao sam se. Te sam boravio neko vrijeme u Kudusi šerifu, Jerusalimu, i kod časnog kabura Ibrahima alejhisselama, Halilullah, Allahovog prijatelja, gdje sam se zavjetovao da više neću posjetiti ni jednog sultana u mom životu. Donio sam zavjet kao učenjak, piše i Gazalija u tom pismu. Također sam se zavjetovao da se više ni s kim neću upuštati u naučne rasprave i prepirke. Danas je punih 12 godina kako čvrsto stojim na svojoj odluci i držim se svoga zavjeta. U ovom pogledu oprostio me halifa i uvažio moju ispriku kao i svi sultani. Obaviješten sam o tvojoj zapovjedi da imam doći predate. Da se pokorim tvojom zapovjedi, došao sam u Mešhed, a nisam došao u tvoj logor, jer bi time pregazio svoj zavjet. Upravo se nalazim kod kabura potomka Muhammedovog alejselatu vesselam imama Musa Ridi i činim ti dovu da Allah Đelešanu omekša srce muslimanskog vladara i da ga uputi na to da poštuje zavjet koji je učinjen kod Ibrahima alejselamovog kabura, te da napusti u miru srce čovjeka alima koji se Allahu okrenuo. Ja vjerujem da vladar više cijeni ovaj moj postupak i dovu nego moj osobni dolazak pred njega. Ako je ovako, vrlo dobro, merhaben, prihvatam, slažem se, bit ću zadovoljan. A ako je pak tvoja želja da osobno dođem predate, ja se moram pokoriti tvojoj visokoj volji, pa makar pogazio svoj zavjet, jer je Allah Đelešanu rekao: اتيعوا الله واتيعوا الرسول واولي الامر منكم, pokoravajte se Allahu Đelešanuhu i njegovom poslaniku Muhammedu alejselatu vesselam i onima koji su ulil amr, koji su vladari i ulema. Ulil amr su sinfan, dvije vrste. Jedno je, znači, ashabul hukm, oni koji su vladari, vladari, islamski vladari, i drugo su učenjaci. Neka Allah Đelešanu nadahne tvoje časno srce i jezik onim od čega se nećeš postidjeti na sudnjem danu i od čega neće islamu i muslimanima nikakva nepogoda i nesreća doći. Neka te prati Allahov blagoslov. Kada je sultan primio ovo pismo, pao je u veću sumnju i učinilo mu se da je Gazalija zaista kriv. Gazalijini su neprijatelji iskoristili ovu priliku te ga još više denuncirali i tako dali povoda da je sultan rekao listonoši: kada je imam mogao doći tako blizu, nema razloga da nas ne posjeti, poruči mu tako. Ove sultanove riječi značile su zapovijed da dođe
i imam Gazalija je došao pred njega. Kada je došao, Gazalija je postupio po drevnom običaju islamskih učenjaka. Prvo je održao podužu alimsku besjedu. Ej, koliko nam fali ovakvih besjeda svima. Mi iz nje, iz te besjede, izdvajamo za večera sljedeći. Savjetovanje je namjesništvo, valiluk, čiji se ukaz ili menšura dobiva od strane Allahovog poslanika Muhammeda alejselatu vesselam, a on je rekao: ostavljam vam dva savjetnika, jedan je nijem, a drugi govori. Nijem i savjetnik je smrt, a onaj što govori je časni Kur'an. Nijem i savjetnik kaže: ja čekam iz zasjede sve stvorove. Obavijesti ne šaljem, iznenada dolazim. Ako želite vidjeti primjer onoga što ću učiniti svakom stvoru, neka carevi gledaju u pomrli careve, dostojanstvenici u pomrli dostojanstvenike i tako dalje, i znaj da je korijen pravde u imanu. Znaj i ne zaboravi da je korijen pravde u imanu, u vjerovanju. Pored vršenja svih vjerom propisanih dužnosti, znaj da ćeš ipak odgovarati na drugom svijetu i polagati račun i ti za svoja djela. Allahov poslanik alejselatu vesselam je rekao: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih. Svi ste vi pastiri, svi ćete biti odgovorni za svoja stada. Vladar je pastir i odgovarat će za svoje stado. O dostojanstvenici i veziri koji na nogama stojite, ako želite da vas vječna sreća prati, onda znajte cijente ove blagodati kojima ste odlikovani i nagrađani. Dalje znajte da osim ovog vašeg cara ima car nebesa i zemlji, koji će na sudnjem danu svakoga pozvati na odgovornost za njegova djela. Božja milost i kazna na ovom svijetu teče i izlijeva se preko vladarskih srca. Ja sam puni 11 godina napustio sve i izolovao se iz javnog života. Od mene je kategorički zahtijevano da se primim muderske katedre u Nišaburu. Ja sam to odbio riječima da vrijeme ne može podnijeti moje riječi, moj nauk, moj ilm. U ono je doba bilo takvo vrijeme da se i drvo i kamen dizalo protiv čovjeka koji govori istinu, hak. Danas je opet takvo vrijeme da čovjek počinje sumnjati i u one riječi koje čuje, da li su istina ili je to san. Što se tiče filozofije, ako neko prigovara mojim riječima i učenjima, tome se nije čuditi. U mojim dijelima ima stvari koji mnogi ne mogu dokučiti i razumijeti. S tim zajedno, ja sam spreman svaku svoju rečenicu i napisanu riječ i misao opravdati, odbraniti i objasniti. S ove strane, svaka se neugodnost može lahko ukloniti. Ali ne mogu uopće da podnesem klevete, da sam drzak, da napadam velikog imam i azama Ebu Hanifu, rahmetullahi alejhi. Ja se kunem Allahom velikim, da ga cijenim kao najvećeg poznavaoca šarijaskog prava, fikha. Kogod kaže da sam ja o njemu nešto ružno i nedostojno rekao ili napisao, taj laži. Današnje vrijeme ne može podnositi moje riječi. Zato moja želja je da me riješiš i oprostiš katedre
i predavanja u Nišaburu, Tusu i drugim mjestima veselam. Sultan Sendžer je pažljivo i sa suzama u očima slušao dirljivo kazivanje imama Gazalije, te je onda rekao: ove tvoje riječi, naročito tvoje mišljenje o imam Jazamu Ebu Hanifi, rahmetullahi alejhi, treba da čuju svi učenjaci Iraka i Horosana, da se dakle čuje i pročita naše poštovanje i lijepo mišljenje o islamskim velikanima u najširim slojevima naroda. Ja želim da ovo sve napišeš. Nakon ove audijencije, imam Gazalija se vratio u Tuz, gdje je napisao traženu izjavu o imam Jazamu Ebu Hanifi, te je napisao dijelo Nasihatul Muluk, savjeti vladarima, briljantno, izuzetno, korisno, dobro, jako dijelo. Za naše čitaoce imao ga je čast prevesti uvaženi profesor Enes Karić i preporučio bi to dijelo da ga čita svaki službenik, svaki pastir sa svoga nivoa, svaki odgovorni na bilo kojem nivou, da posluša ove savjete. I onda je oba dvoje dostavio sultanu. Zapamti da se svako neprijateljstvo može izliječiti osim onoga koje dolazi iz haseda, iz zavidnosti. Zavidnost je opasna bolest, neizlječiva bolest. Nije džaba rečeno: el hasedu je'kulu l'hasenat kema te'kulu naru l'hatabe. Da zavidnost, to je želja da se nečija blagodat sruši, želja, ta u prsima, hekd, mržnja, zavidnost, ta emocija, Bože sačuvaj, kad posmatramo blagodat u nekog od Allahovih dželešanu robova, da želimo da ta blagodat izgori, da nestane, da je ne posjeduje, a šta ti ili šta mi imamo od toga. Zato kad zapamti, zapisao imam Gazalija, da se svako neprijateljstvo može izliječiti osim onoga koje dolazi iz zavidnosti. Odgovorio Gazalija učenjaku koji ga je pitao zbog ovih nekih njegovih stavova. Ovdje vidimo jedan detalj sličnosti između slučaja Ebu Hanife i Gazalije u njihovim nevoljama sa zavidljivcima. I završio je ovom dovom svoju besjedu: gospodaru naš Rabbena, oprosti nama i našoj braći, Rabbena gfirlena veli hvanin alladine sebe kuna bil imani, gospodaru naš, oprosti nama i braći našoj koja su nas u vjeri pretekla i prije bili, i ne dopusti da u srcima našim bude imalo zlobe prema vjernicima, gospodaru naš, ti si zaista dobar i milostiv. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad.